Ja sam Marija Orlić, predsjednica udruge 55+ za promicanje kvaliteta života starijih osoba. Naša udruga postoji već duži period. Ove godine smo se priključili na projektu Snaga zlatnog doba. Imam prethodna iskustva sa otvorenom medijskom grupacijom na 2 projekta gdje sam prepoznala ciljeve zapravo i misiju koju i moja udruga ima. Danas smo imali edukaciju upravo na tu temu o starijoj životnoj dobi, koje su karakteristike i promjene koje nastaju. Ja sam zapravo preuzela ovu udrugu nakon umirovljenja, a prije toga sam radila 30 godina u sustavu socijalne skrbi kao diplomirani psiholog. Uglavnom sam radila sa ljudima. Zadnjih 20 godina sam provela kao ravnatelj jednog gradskog doma za starije u gradu Zagrebu, gdje sam pobliže se upoznala i sa problemima i sa potrebama starijih ljudi. Želja nam je sa otvorenom medijskom grupacijom da napravimo promjene vezane za stariju populaciju. U samoj i lokalnoj i široj zajednici zapravo doprinesemo o promjeni odnosa općenito ljudi prema ovoj skupini starijih osoba koja nije dobra, zapravo koja je diskriminatorna i obezvređujuća.